Šta se pije? Vjerujem da sam pronašao nešto zaista posebno. Da, a po čemu? Novo Dukat svježe mlijeko ravno s domaćih pašnjaka u prozirnoj boci s UV zaštitom koja čuva vitamine i kalcij. To je mlijeko. Probajte ekstra svježe mlijeko iz Dukata. To je mlijeko. Mi smo nam sve popili, Oliver. Do zadnje kapi, gospodine. Koliko oni mogu popiti moj, Oliver. Zaista impresivno, gospodine. Najbolji izbor do sada, Oliver. Hvala, gospodine.